50% stanovnika starog kontinenta pati od prolećne, odnosno meteoropatske vrtoglavice, glavobolje, nesanice ili razdražljivosti. I to pokazuju posljednja evropska istraživanja. I u Srbiji svaka peta osoba reaguje na promjenu vremena. Kako to utiče na naš organizam, kako se izboriti s prolećnim umorom, na šta da obratimo pažnju, zbog kojih simptoma ipak moramo kod lekara i da li u doba pandemije i prolećni umor tretiramo kao post-covid sindrom i je li prolećni umor nešto što može da postane i hronični. To su samo neka od pitanja za profesora doktora Branimira Milovanovića, kardiologa i šefa neurokardiološke laboratorije kliničko-bolničkog centra Dedinje. On je moj gost. Dobar dan, dobrodošli. I je li danas, ako uzmemo kakve su nam vremenske prilike bile, da zime skoro nije ni bilo, da smo u stalnom nekom proleću, je li nam taj prolećni umor traje od jeseni? Pa moram da citiram neke moje pacijente i prijatelje koje kažu pa ja sam umoran celoga života ili svi smo mi umorni pa šta. To je čuvena rečenica, svi smo mi umorni pa šta. Pa vi ste postavili ono predno odlično pitanje i pomenuli ste razne entitete, prolećni umor, zatim možemo kažem čak i zagorevanje na poslu, post-covid, sindrom kroničnog umora, sve se vrti oko umora. I to je stvarno veliki problem, baš pod ove rečenice koju sam rekao, svi smo mi umorni na neki način. To je stvarno teško diferencirati i to je veliki problem, zato što imate umor kao umor i imate bolest. A bolest isto ima razne stepene, imaju razne bolesti. Tako da, moram da kažem... A je li lakše kad znate da je nešto bolest, pa onda znate i protokole i kako se leči? Onda je lakše, ali postoji veliko nerazumevanje u tome. Znači, evo ja moram da kažem da to stvarno treba diferencirati. Imate klasičan umor ako dosta radite, ako se ne ispavate, ne odmorite se, imate i prolećni umor, stvarno, nešto kad su izmene godišnjih doba u tom periodu. I to su neka normalna, da kažem, fiziološka stanja. Svi mi zdravi smo na neki način meteoropate, manje ili više, i prolazimo kroz te cikluse. Neka ste, sami znate, dođete na posao, umorni ste, drugi dan ste dobro i tako dalje. Ali imate i patološka stanja koje mogu biti vrlo ozbiljna. Znači imate takozvani postvirusni sindrom umora ili sindrom kroničnog umora, po novom nazivu od prošle godine, od Svetske zdravstvene organizacije, imate post-covid sindrom koji ste pomenuli, imate takozvane postinfektivne sindrome. Znači, te postinfektivne sindrome, znači, bila neka infekcija prethodno i vi imate stvarno problem posle toga. Recimo, kao što je lajmska bolest ili kronična lajmska bolest, onda, kao što sam rekao, post-covid ili sindrom kroničnog umora. Evo, ja ću sad da najavim, i to sam vrlo ponosan što smo neki, znači, svetski centar za to. Znači, mi u novembru, 22. novembra, može i kamera da pokaže, u Institutu za kardiovaskularne bolesti Dedinje, zahvaljujući stvarno viziji našeg direktora profesora Bojića, organizujemo drugi put internacionalni simpozijum koji je edukativni post-covid sindrom i sindrom kroničnog umora. Zašto je to bitno? Bitno je zato što je stvarno jedna svetska priča, Ministarstvo zdravlja naše je uključeno u to i edukativnog je karaktera i uključeno je EMEA, znači to je Evropska mreža pacijenata sa sindromom kroničnog umora i post-covid sindromom i doktora koji su eksperti vezani na tu bolest. Recimo, ja sam u tom bordu za tu bolest i mi smo prošle godine prvi put organizovali taj sastanak i moram da vam kažem, sastanak se prenosi paralelno sa engleskim prevodom i 19 zemalja Evrope je uključeno u, da kažem, tu našu edukaciju. I pacijenti, i doktori, i čitava Evropa, i ove godine to ponavljamo i imat ćemo stvarno... Ponavljate, pretpostavljeno, zašto je dalo neke rezultate? Šta su rezultati prošlog? Šta je ključna stvar? Znači, imamo u organizaciji Udruženje pacijenata Srbije sa sindromom kroničnog umora. Zatim, Slovenije i Hrvatske regionalno. Znači, tako da smo mi prošle godine imali, recimo, uključenje i pacijenata, što je vrlo važno za, da kažem, i za edukaciju šire populacije. Vrlo je bitna edukacija doktora. Znači, ja moram da priznam da me vrlo, na neki način povredi, pošto sam ekspert u toj oblasti, kad odu pacijenti kod doktora, a u teškom su stanju, doktor mi kaže, pa dobro, ja sam umoran, pa šta? Ta čuvena rečenica, ja sam umoran, pa šta? Znači, ja moram da vam kažem, sindrom kroničnog umora je ozbiljno oboljenje u 3. i 4. stepenu. Znači, vrlo je bitno, mi možemo da budemo u 1. stepenu da smo umorni, to što ste vi pominjali. Dobro. I, recimo, moramo da diferenciramo. Ako se mi ispavate, odmorite, odete na godišnji odmor i ako se oporavite, znači, možemo reći da niste u patološkom stanju. Ali, ako vi to uradite, a i dalje ste umorni i imate tačno kriterijume koji su definisane. Znači, imaju engleski kriterijum, imaju kanadski, imaju američki. I ukoliko imate umor koji traje duže od 3 meseca, a remeti vam život, ako imate poremećaj spavanja, ako imate umor posle fizičkog napora da ne može da se odmorite, i ono što je ključna stvar, kognitivni problemi. Znaš to kod mladih ljudi, primetite da imate problem sa pamćenjem, sa koncentracijom, konfuzni ste, ne možete setiti reči i tako dalje. I odjednom mladi ljudi koji studiraju, recimo, ne mogu da pripreme ispite, vide, ne mogu intelektno da podnose kapacitet svoga posla, napuštaju studije, ljudi napuštaju posao jer im niko ne veruje, onda prođete dijagnostiku i ne nađe se ništa. To je ono što ne znam, nije vidim. I to sam htio, znači skener, magnet, sve, to bude čisto, ništa se ne vidi. Jeste, ali pošto ste među vremenu zbog tog stanja dobili anksioznost, fobije, strahove, depresiju, pošli ste kod psihijatra i onda dobijete ili ne dobijete sa pravom sekundarno, recimo, neki problem i terapiju od psihijatra, ali to je slepa ulica. Zašto? Zato što stvarno imate organski problem, a taj organski problem je na nivou organela koje proizvode energiju mitohondrije. Znači, imate problem sa kapacitetom energije. A jedina dijagnostika koja može to da dokaže, to je neurokardiološko testiranje, gde mi vidimo sa 17 testova koje radimo da postoji organsko oštećenje teškog tog nervnog sistema koja reguliše rad svih organa. I evo sad onda moram da najavim i drugi sastanak koji mi organizujemo na Institutu Dedinje. To je 4. i 5. oktobar, 13. za redom, znači tu smo brend u svetu, moram da kažem, neurokardiologije, centar smo neurokardiologije u svetu. Znači na jesen se bavite umorima. Upravo to, umorima i neurokardiologijom i krizama svesti. Krize svesti su vrlo bitne, zato što sa ovom dijagnostikom mi možemo kod tih postinfektivnih sindroma da tačno diferencijamo. Da li je to post-covid, da li je sindrom kroničnog umora, da li je to ista bolest. Ja moram da kažem da na neki način je sindrom kroničnog umora podtip tog post-covida, jer post-covid može da se razvije jednim delom u tu bolest. Znači, što je vrlo važno. A kako ga onda lečimo? Upravo, to je umetnost lečenja, što ja kažem, zato što prvo morate da postavite dijagnozu, da vidite o čemu se radi. Znači, ja moram da kažem i ove neki način emisije su edukativne, mora da vidite prvo da li je to hronična faza, recimo, lajmske bolesti, da li je post-covid, da li je sindrom kroničnog umora i tip oštećenja. A uzrok su najčešće virusne infekcije. To su takozvani postinfektivni sindromi, ali često su i koinfekcije bakterije. I, znači, onda jedna od komplikacija je kriza svesti. Onda morate da lečite krizu svesti. Znači, to je čitava umetnost i na multidisciplinarni pristup u lečenju. Onda morate da lečite te mitohondrije, pacijenti nemaju energiju. Znači, mora stvarno da postoji jedno kompleksno znanje i moram da kažem da je veliki problem sad i u svetu. Mi smo razvili naš program, recimo, testiranja pacijenata gde možemo tačno da diferenciramo. Ja često i pozivam i druge kolege, i dosta kolega to radi, da šalju pacijente na testiranje, našto za infektologe koji, recimo, nemaju mogućnost da rade dijagnostiku tog organskog supstrata. A čekajte, koliko se vaših kolega bavi ovim o čemu pričate? Pa, recimo, što tiče neurokardiologije, ovom oblašću ne bavi se niko praktično. Mi smo jedini centar u regionu. A sad nije prvo da dođu da se edukuju lekari? Upravo to. Znači, imamo edukaciju na svetskom nivou. Šta ćemo ako svi navalimo kod vas? Evo, neurokardije, 13. godina prvi na engleskom jeziku, evropski i svetski sastanak, direktno je pod direktnom pokroviteljstvom Evropska akademija nauka i umjetnosti sa 38 Nobelovaca i internacionalno udruženje za holternu invazivnu kardiologiju. Znači, edukacija doktora je vrlo bitna da bi znali gde da upute pacijenta. Mi smo neki način regionalni centar i praktično mi smo jedini centar u svetu vezano za krize svesti gde možemo pod istim krovom da testiramo i invazivno pacijente i neinvazivno. Odlično što ste sad to rekli i taj deficit stručnog kadra. Šta sad? Evo, neko nas sluša i prepozna se u ovom razgovoru i u svim ovim simptomima koji ste vi sada naveli. I kaže, bio je kod svog lekara izabranog i on mu je rekao, ma nije ti ništa, odmori se, proći će, ali njemu ne dolazi to bolje. Kome se on sad obraća? Kome onda traži pomoć? Ako mu je već njegov lekar rekao, nije ti ništa, snimci su ti čisti, sve je u redu, ako ste vi jedini centar, šta ćemo stvarno sad? Hoćemo svi da pohrlimo kod vas na Dedinje? To je odlično pitanje. Znači, edukacija doktora. Zato je naše Ministarstvo zdravlja, moram da pohvalim naše ministarstvo, aktivno našlo učešće u tom programu Evropskog udruženja za sindrom kroničnog umora. Znači, edukacija lekara opšte prakse je vrlo bitna, ali takođe i specijalista. Znači, mora da postoje, da znaju tačno kriterijum i da znaju da bolest postoji. To je ono što je poenta i te kriterijumi. Znači, ja sam rekao koji su kriterijumi. Znači, ako i moram da kažem da, recimo, kardiolozi koji polažu kod mene, niko ne može da izađe na ispit usmeni ako ne prođe kroz neurokardiološku laboratoriju. Ja to potpišem i mora da obrade najmanje 3 pacijenta, ali najvažniji su lekari opšte prakse, koji moraju to da prepoznaju. Ja stalno doživljavam, moram da priznam, znači ja sam redovni profesor medicinskog fakulteta, ekspert sam svetski iz neurokardiologije sa svetskim potvrdama, član sam Evropske akademije i ja napišem pacijent ima to i to, doživljavam često pacijenti dođu i kažu ne, kaže, oni su to ignorisali potpuno, ukinuli su im bolovanje, doživljavam recimo da pacijente koji su u 3. stepenu sindroma kroničnog umora. 3. stepen je da vi ne možete da radite, ne možete izaći iz kuće. A to su mladi ljudi od 20 do 30 godina. A 4. stepen ne možete ustanete iz kreveta. Znači, vi ste invalid. A verovali ili ne, ja stalno doživljavam takve slučaje, pacijenti mi pišu, kaže, ja ću da izvršim samoubistvo. Prođu, recimo, komisije i onda po principu vama nije ništa. Ja kažem, kolege, osnovne stvari edukacije, znači pravite stručnu grešku, to je stručna greška. Znači, edukacija Evo, znači, ja sam sad najavio, znači, imamo 2 svetska sastanka. Institut Dedinje je postao svetski centar, znači, za krize svesti vezano za, to se na neurokardu najviše, da kažem, izučava i radi edukacija i evo, znači, drugi put redom post-covid sindrom. Ta 2 sastanka gde mogu da se prenesu i da oni koji nemaju da steknu znanje. I evo, privodimo ovaj razgovor kraju. Ono što mene interesuje, kada pričamo sad o ovoj temi i svim ovim simptomima koje ste vi naveli, i to dođe bolest 21. veka, jel? Jest, upravo to. Ima li joj preventive? Šta mi da radimo ako nešto postoji, da uopšte ne dođemo do toga, da lutamo od doktora do doktora, da saznamo šta nam je? To je ključno pitanje, vi kao da ste doktor, kao da ste već edukovani vezano za ovu oblast. A možda dođem na taj sastanak? Dođite na ovaj sastanak. Služi i u ove svrhe, vidite. Možemo čak i da pođemo, da karikiramo, da kažemo svi smo malo umorni. Znači, svi moramo da zaustimo proces od tog prvog stepena kada smo umorni, a svi smo umorni, svi imamo te infekcije, prethodno postinfektivne sindromi i tako dalje, da ne pređemo u drugi, da kažem, stepen kad ne možete da radite, kad imate kognitivne probleme i vežete za kući posle. Znači, svaki umor, sad ovo je ključna stvar, koja traje duže od 3 meseca, a javlja se posle neke prethodne infekcije koja je produžena. Znači, ne 10 dana, nego 5, znači vidite, ne možete se oporaviti, prođe mesec dana, ne možete se oporaviti. I onda, ukoliko već 3 meseca, recimo po engleskoj preporukama njihovog udruženja lekara, to je 3 meseca, ranije je bilo 6 meseci, a za decu je recimo mesec i po dana. A ranije je bilo 6 meseci za starije, za decu 3 meseca. Znači, vi već imate problem. I to lekar opšte prakse mora da zna. Znači, mora da zna, jer ako to ne zna, ukoliko nije edukovan, pravi stručnu grešku, razumete? Vi imate šifru bolesti od 69. godine. Znači, postoji šifra? Šifra bolesti od 69. godine, a bolest je samo promenjen naziv bolesti od prošle godine, gde je, recimo, dobilo drugi naziv bolesti. Znači, 93.3, ranije je bila postvirusni sindrom umora, sad je sindrom kroničnog umora. Znači, imate šifru, imate edukaciju, imate udruženje pacijenata. Ja kažem mojim kolegama koji na neki način vređaju pacijenta, kad im kažu nije vam ništa, vi ste lenji, oni su teško bolesni. Ja im kažem, prvo, to je teška uvreda prema pacijentima, drugo je stručna greška i nesavjesno lečenje. Vi imate bolest, morate se edukovati i morate adekvatno reagirati. Ove emisije su mnogo korisne. Znači, on sutra može i da odgovara ako nije savjesno lečenje zbog toga. Imate udruženje pacijenata. Evo, oni se meni stalno žale i kažu, jao, meni su danas prekinuli bolovanje, ja ne mogu da ustanem iz kreveta. A stvarno je tako. I ja kažem, ja onda napišem i kažem, ukoliko, i potpišem se, stavim pečat kao član borda evropskog, ukoliko, da kažem, ne produžite dijagnostiku pacijenata i lečenja, automatski ugrožavate život pacijenta. I tu im pomognem koliko ja mogu da im pomognem. I moram da kažem da kolege mora stvarno da se edukuju zato što pacijenti mogu da vas tuže. Imaju pravo da vas tuže jer imaju udruženje. Imate, znači, regionalno, imate evropsko, imate udruženje doktora, imate šifru, imate, svi to znaju u svetu. Znači, evo, ja moram da priznajem, ja se trudim maksimalno, jer se bavim time da što više doktora upoznam sa tim. Ali samo kratko ću vas zamoliti, jer nam je isteklo vreme. Dakle, ja sad odem u svoj dom zdravlja, pod pretpostavkom da se osjećam tako kao što ste vi sad naveli. I kaže mi lekar tamo, nije to, da mi neku terapiju, a ja smatram da je ovo što ste vi pričali, i ja insistiram, jer on mora meni da da uput da bi ja došao kod vas. Ne, mora prvo da uradi dijagnostiku, razumete? A kako da uradi kad ne zna? Pa vi ste rekli da je deficit kadra. Ne, ajmo, pričamo sad postojeće stanje. On mora da reaguje, razumete? Ne može sad svakoga da pošalje direktno testiranje, to je visoko sofisticirana dijagnostika, razumete? Jasno, ali ako on to svoje iscrpeo, ja kažem, ja mislim da imam... Ako je sve iscrpeo, onda mora da šalje na testiranje autonomnog sistema, odnosno neurokardiološko testiranje. Znači, onda šalje kod nas institut da mi uradimo testiranje. Ako je kriza svesti, obavezno. Znači, ja ne mogu da zakucam na Dedinje i kažem dobar dan, ja došao da se testiranje. Znači, mora da počne da kara opšte prakse, specijalista, kardiologa, neurologa, reumatologa, infektologa. Ja kažem, to čak nije ni bolest koja potkriva infektivne bolesti. Ne, to su postinfektivni sindromi. Ja stalno doživljam to, lekari opšte prakse šalju k infektologu. Ja kažem, ne, to nije akutna infektivna bolest. To me je pojem. Jasno, da. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru, na ovom pojašnjenju. Mi smo K1 Televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.